U Mostaru bi se trebala nastaviti prekinuta sjednica gradskog vijeća na kojoj bi se trebao izabrati novi gradonačelnik. U drugi krug ušli su Mario Kvesić iz HDZ-a BiH i Zlatko Buzin iz SDA. No budući da je prema odluci većine vijećnika u prvom krugu glasovanje bilo javno, unatoč statutu koji predviđa tajno glasovanje, visoki predstavnik međunarodne zajednice Valentin Insko zatražio je da se prvi krug poništi. Tako bi se u igru vratila i Izma Baralija iz naše stranke koja je ispala u prvom krugu.